Pozdrav svima, ja sam Vedran Tolić i od siječnja sam ovako doslovno po tipkovnici svakodnevno udarao i skupio oko 300.000 znakova, a sve to sam napravio s ciljem da izdam svoju prvu knjigu. Naziv knjige je U vrtlogu vjenčanja, ime naravno samo po sebi govori da se radi o vjenčanjima, konkretno radi se o fotografiranju vjenčanja. Apsolutno sve što znam o fotografiranju sam stavio na papir, od samih dogovora s mladencima, potpisivanja ugovora, ubacio sam unutra primjere ugovora, do same realizacije vjenčanja, kako fotografirati ako ste kod mladenaca, ako ste u crkvi ili ako ste u sali ili naravno ako ste na foto sessionu. Mislim da ste već do sad uspjeli shvatiti zašto vam se zapravo obraćam, jer upravo tih oko 300.000 znakova se nalazi na ovim papirima, a da bi sve to pretočili u knjigu potrebna mi je vaša pomoć. Svaki taj euro koji uplatite će mi jako puno pomoći jer izdavanje knjiga nije baš jednostavno. Unaprijed hvala svima vama koji ćete odvojiti vrijeme i na bilo koji način pomoć, ne morate nužno uplatiti, ako podijelite ovaj video možda se neko zainteresira i već smo onda jako puno postigli. Krajem srpnja bi trebalo biti samo tiskanje knjige. Tu možete primijetiti u pozadini da za sad radimo na samoj naslovnici, lektura je gotova, trenutačno se rade grafički prijelomi i u principu više manje to je to, a zahvaljujući vašim donacijama puno ću lakše izdati knjigu i unaprijed hvala još jednom svima.